Lijep pozdrav svima. Ja sam Toni Milun. Dobrodošli na Instrukcije TV. Naučit ćemo odrediti sjecište dvaju pravaca i kako grafički riješiti sustav jednadžbi. Pa na početku ćemo vidjeti u kakvom međusobnom položaju mogu biti pravci, naučiti određivati njihovo sjecište u koordinatnom sustavu, računski, a i grafički. Imat ćemo i neke zadatke pripremne za natjecanje i za kraj domaću zadaću. U prvom primjeru crtat ćemo pravce. U istom koordinatnom sustavu nacrtajte pravce. Pravac P s jednadžbom y je 3x plus 1. Pravac Q ili Q s jednadžbom y je 3x plus 3. I pravac kojeg smo nazvali slovom R s jednadžbom y je minus x minus 3. I trebamo odrediti međusobni položaj tih pravaca P, Q i R. Pa krenimo redom. Ićemo od crtanja pravaca ovom bržom metodom. Y jednako je 3x plus 1. Ako je x 0, y je 1, jer 3 puta 0 je 0, znači odsječak na osi y je 1. Znači na osi y 1, evo prva točka. Koeficijent smjera je 3, ili 3 jednine. Znači, jedan korak desno, znači istovremeno 3 koraka gore. Odnosno, ako se pomaknemo za jednu jediničnu dužinu u desno, istovremeno se moramo popeti za 3 jedinične dužine gore. Znači, jedan desno i još 1, 2, 3 gore, evo sljedeća točka. Opet isto, jedan korak desno i 3 gore. Možemo povlačiti okomicu koristeći naše, na trokutu naše ravnalo, jel? Prave kuteve. Znači, jedan desno, doći ćemo do 2, a 3 gore sa 4 dolazimo na 7. Evo ga. To je to. Imamo 3 točke. To je u principu sasvim dovoljno da bismo nacrtali pravac. Prvi pravac, P, evo ga, crtamo ga. Tako, to je to. Imamo nekoliko točki, 3. Evo ga. Pravac P koji ima jednadžbu y jednako je 3x plus 1. Idemo dalje. Sljedeći pravac je pravac Q, 3x plus 3. Znači da je odsječak na osi y 3, a koeficijent smjera 3 znači, ako se pomaknemo jednu jediničnu dužinu desno, da moramo ovoliko jediničnih dužina gore, znači 3. 1, 2, 3, evo točka. To je to. I sad ćemo povući pravac kroz te dvije točke. Naravno, bilo bi bolje da imam nekoliko točaka. I evo ga, to je to. Evo ga. Ovaj drugi pravac je, dakle, y jednako je 3x plus 3. Taj pravac smo nazvali sa Q. R minus x minus 3. Znači, odsječak na osi y je minus 3. Što znači minus x? Taj koeficijent smjera minus 1. Za jednu jediničnu dužinu desno spuštamo se 1 dole, jer je tu koeficijent smjera minus 1. Znači, 1 i 1. Evo ga, tu. Naravno, mi možemo ovaj pravac nacrtati tako da odaberemo neke vrijednosti za x i izračunamo y. Recimo, x je 0, ako x 0, 0 minus 3 je minus 3. I recimo, ako x minus 3, minus minus 3 je 3. I minus 3 je 0. Minus 3 je 0. Evo, ja sam sabubnuo neke dvije točke, znači imamo sad i ovu. Naravno, to je sasvim dovoljno da bismo mi povukli naš pravac. Evo ga. Ovaj pravac ima jednadžbu y jednako je minus x minus 3. Sva tri smo nacrtali. I sad, odgovorimo na pitanje. U kakvom su međusobnom položaju ovi pravci? Pravac P i Q su paralelni. Pa možemo to odmah tako i napisati. Znači, P je paralelno, odnosno usporedno sa pravcom Q. Ali P i R i Q i R nisu paralelni. P i R se sjeku u jednoj točki. Q i R se također sjeku u jednoj točki.
I sada ovako možemo zaključiti, sjeku li se ova dva paralelna pravca? Ne. Paralelni, odnosno usporedni pravci se ne sjeku, nemaju ni jednu zajedničku točku. I znači, ako vidimo da su im koeficijenti smjera isti, a to smo naučili, koeficijent smjera ovog pravca je 3 i ovog 3. Ako su koeficijenti smjera pravca isti, tada su pravci usporedni i nemaju zajedničkih točaka. Ukoliko koeficijenti smjera nisu isti, 3 i minus 1, tada se pravci sjeku u jednoj točki. I sada da vidimo. Pravac P i R se sjeku. Znači, imamo naš pravac P, to je ovaj pravac, 3x plus 1, i R sjeku se u ovoj točki. Sada mi možemo pročitati koordinate te točke. Minus 1, minus 2. Tako mi se čini. Što to znači? Svaka točka koja se nalazi na ovom pravcu, kad njene koordinate uvrstimo u jednadžbu pravca, mi ćemo dobiti lijevu stranu jednaku desnoj. Pa da vidimo. Znači, pravac P. Ova točka možemo je nazvati, tu je s koordinatama minus 1, minus 2, nazovimo je recimo sa slovom A. Ta točka bi trebala se nalaziti i na pravcu 3x plus 1, y je 3x plus 1, i na pravcu R. Pa provjerimo. Znači, na pravcu y jednako je 3x plus 1. Što radimo? Umjesto x uvrštavamo minus 1, a umjesto y minus 2. Minus 2 jednako je 3 puta minus 1 plus 1. Je li to točno? Minus 2 jednako je minus 3 plus 1, jer 3 puta minus 1 je minus 3. S lijeve strane minus 2, s desne minus 3, 1, minus 2 također. Zaista, ta ova točka, sad smo potvrdili, nalazi se na pravcu P. Nalazi li se ona na pravcu R? Y jednako je minus x minus 3. Uvrstimo. Umjesto y na minus 2, a umjesto x na minus 1. Pažljivo, ispred x je minus, a x je minus 1, znači još jedan minus i minus 3. Minus 2 jednako je minus minus 1 je 1, minus 3, minus 2 je minus 2. Zaista, mi smo potvrdili da se naša točka A nalazi i na pravcu P i na pravcu R. Što je s ovom točkom B, koja je sjecište pravaca Q i R? Procijenimo njene koordinate. E sad, ovo je malo teško. Vidimo da koordinate nisu cijeli brojevi. Mi možemo procijeniti da je to negdje minus 3 polovine i minus 3 polovine. Taj dio ću ostaviti vama da provjerite. Zato ćemo mi morati na neki način pronaći neku univerzalnu metodu. Kako bez grafa odrediti sjecište dvaju pravaca. No, prije toga riješimo još primjer 2. U primjeru 2 trebamo odrediti međusobni položaj sljedeća dva pravca. P je 2x plus 3y minus 11 je 0 i pravac Q y je minus 1 polovina x minus 3. Potom odgovoriti na pitanje je li točka je s minus 2, 5 sjecište ovih pravaca. Pa krenimo. Mi smo sada naučili, ako pravci imaju jednak koeficijent smjera, da su oni usporedni i da nemaju zajedničkih točaka. A ako nisu jednaki, onda ćemo lako, onda znači postoji sjecište. Pa idemo vidjeti. Koeficijent smjera pravca P s jednadžbom 2x plus 3y minus 11 je 0 je 2, zato što je to ispred x-a. Je li to točno? Nije. Da bismo dobili koeficijent smjera, mi jednadžbu pravca moramo prebaciti u eksplicitni oblik, da y ostane sam. Pogledajmo, imamo s lijeve strane 2x, 3y minus 11. Za početak, 3y ostaje lijevo, ostalo sve seli desno. Jednako je minus 2x plus 11. I sad sve dijelimo s 3. 3y dijeljeno 3 je y. Minus 2x kroz 3, to su znači minus 2 trećine x. Tako možemo pisati. Plus 11 dijeljeno 3, ni 11 nije dijeljiv s 3, pa pišemo 11 trećina. Da je tu slučajno bio broj 12, 12 dijeljeno 3 bi bilo 4. No dobro, i ovo je jednadžba našeg pravca P. Znači možemo pisati ovako, P i 3 točkice. Koeficijent smjera je minus 2 trećine. Imamo pravac Q. Njegov koeficijent smjera je, prepisat ćemo jednadžbu, y je minus 1 polovina x minus 3. Jesu li jednaki koeficijenti smjera?
Odgovor je nisu, zato se pravci sjeku i mi smo time odredili njihov međusobni položaj. Pravci se sjeku. Pitanje je li točka S minus 2,5 sjecište pravaca. Ako se pravci sjeku, tada njihovo sjecište, ako ćemo ga nazvati slovom S, zadovoljava i jednu i drugu jednadžbu. Pa pogledajmo. Ako je x minus 2, a y 5, uvrstimo ih u jednadžbu pravca P. Ali samo malo u koju? Hoćemo li u ovu, kako je zadana, ili u ovu eksplicitno? Posve je sve jedno. To nije bitno, jer treba biti isti rezultat uvrstimo li u ovu ili u ovu, jer ovo su dvije jednako vrijedne jednadžbe. Znači, umjesto x-a, zgodno ispod napisati x i y. Umjesto x-a minus 2, dakle, 2 puta minus 2 plus 3 puta y je 5, minus 11, je li to 0? 2 puta minus 2 je minus 4, plus 3 puta 5 je 15, minus 11, je li to 0? Minus 4 i minus 11 su minus 15. I s ovih 15, 0 je 0, odlično. Lijeva strana je jednaka desnoj, znači točka S pripada pravcu P. Pa ćemo to i zapisati. Točka S pripada ili nalazi se na pravcu P. Još. Kad bi ta točka pripadala pravcu i Q, onda pripada jednom i drugom, a postoji samo jedna točka na oba pravca ako se oni sjeku, i to je njihovo sjecište. Dva pravca se ne mogu sjeći u dvije točke. Oni mogu se sjeći, mogu biti usporedni ili mogu se preklapati, ali onda se radi o jednom te istom pravcu. Pa sad ćemo sad provjeriti i uvrstiti koordinate točke S u jednadžbu pravca Q. Znači, umjesto y napišem 5, jednako je minus 1 polovina puta x koji je minus 2 i minus 3. Pa ćemo vidjeti koliko je to. Minus 1 polovina puta minus 2 je 1. Da vidimo zašto. Minus i minus u množenju se krate, to je to. Pola puta 2, kao 2 puta pola, pa to je jedno cijelo. To je to. Minus 3, 5 jednako je minus 2. Je li ovo točno? Nije točno. Dakle, točka S ne zadovoljava jednadžbu pravca Q. Znači, ona se ne nalazi na pravcu Q. Znači, možemo napisati točka S se ne nalazi na pravcu Q ili Q. I možemo odgovoriti na pitanje, je li točka S sjecište pravaca? Ne. Točka S nije sjecište ova dva pravca. I na kraju zadatak za učenike i roditelje. Trebate skicirati. Odredite površinu trokuta što ga s osi abscisa zatvaraju pravci. Y je x i x je minus 3. Točka. Dakle, rekao sam, skicirajte i onda ćete već nekako doći do rješenja. Ako ne znate, pogledajte u nastavku kako smo ga mi riješili i u nastavku računski način kako riješiti, kako odrediti sjecište dva pravca.